Što to vođenje projekta zapravo znači i što to voditelj projekta radi ili može raditi. Naravno, ovisi o tome o kakvom projektu se radi, ali voditelj projekta je osoba koja organizira projekt, koja strukturira sve faze projekta i brine da se svaka faza koja je dogovorena odvije unutar nekog vremenskog roka i da se ostvare ti zadani ciljevi koje smo na početku projekta postavili. Primjerice, projekt na kojem trenutno sada radimo jest rebrendiranje i dio marketinga za jedan mali obiteljski brend maslinovog ulja. Priču smo započeli naravno razgovorom da vidimo što klijent zapravo želi postići, što mu treba i koje su njegove potrebe i mogućnosti. I unutar tih mogućnosti smo onda napravili nekakav plan i raspored zapravo faza projekta. Projekt je u ovom slučaju uključivao prije svega doradu priče brenda, brušenje ciljnih skupina kupaca da znamo kome ćemo se gdje i kako obraćati. Potom smo krenuli na vizualni izričaj brenda, odnosno napravili novi logotip, nove etikete za boce, paletu boja i tako dalje. Također foto i video, evo upravo smo ovdje sada u Ravnim Kotarima, završili smo drugi dio našeg snimanja, napravit ćemo fotografije, video, web stranica, web shop s obzirom na to da klijent prodaje svoje maslinovo ulje putem web shopa, a onda naravno tu su zapravo i društvene mreže koje su također dio ove priče i druge vrste promocije koje ćemo kreirati i razvijati s vremenom. Dakle, to je jedan dijelić onoga što se zbiva iza zapravo scena, a ako i vama treba pomoć neke osobe koja će organizirati i koordinirati sve ove stavke ili možda još i neke dodatne, ovisno o tome što vama zapravo treba i kako želite prezentirati i gdje je svoj brand, javite mi se, tu sam za vas, rado ću vam u tome pomoći. Pozdrav!